Zakonske procedure bile su kočnice da još 2015. godine sprovede se javna nabavka za deratizaciju na području Bijeljine. Pored niza peripetija, prigovora i žalbi, javna nabavka je završena, vršilac usluge je izabran i može da se počne sa deratizacijom. To je deo sanitacije iz Bijeljine koja je od početka oktobra već radi na terenu. Dobar dio posla je urađen. Krenuli su sa rubnog područja grada, idu prema centru, prvo seoska domaćinstva, zatim dolazi znači sam grad, rade, uglavnom bit će urađeno sve. Pokriven je cijeli teren od Bukovice i Vršana, sa druge strane od Bjeloševca i Glavičica, zatim Crnjelova i drugih seoskih područja. Već prema prvim informacijama sistemsko uništavanje glodara daje dobre rezultate i bit će u predviđenom roku završena, ističu u Gradskom odjeljenju za privredu i poljoprivredu. Trebalo bi da se po naredbi o obaveznoj sistematskoj jesenjoj deratizaciji, to je polovinom ovog mjeseca bi trebalo biti završeno. Inače, sredstva vršilac usluge je znači ponudio i ponuda koja je prihvaćena je negdje 42.000 i 120 konvertnih maraka, tako da je to taj dio nekih 15.000 kilograma preparata koji će biti utrošen u ovom momentu. Posljednja deratizacija na području Bijeljine urađena je još 2013. godine. Po pravilu trebalo bi da se vrše godišnje dvije deratizacije, proljećna i jesenja, a gradska uprava planira da nakon deratizacije koja je u toku raspiše još jednu javnu nabavku za cijelu godinu, kako im ne bi propali rokovi kao što je bio slučaj sa 2014. godinom.